Dođi, duše sveti, dođi, po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, reče Gospodin, jao vama, podižete spomenike prorocima, a vaši ih oci ubiše. Zato ste svjedoci i sumišljenici dijela svojih otaca. Oni ih ubiše, a vi spomenike podižete. Zbog toga i kaza mudrost Božja. Poslaću k njima proroke i apostole. Neke će poubijati i prognati, da se od ovog naraštaja zatraži krv svih proroka prolivena od postanka svijeta, od krvi Abelove do krvi Zaharije, koji je pogubljen između žrtvenika i svetišta. Da, kažem vam, tražit će se od ovoga naraštaja. Jao vama, zakonoznanci, uzeste ključ znanja, sami ne uđoste, a spriječiste one koji htjedoše ući. Kad Isus izađe odande, stadoše pismoznanci i farizeji žestoko na nj navaljivati i postavljati mu mnoga pitanja vrebajući na nj, ne bi li štogod ulovili iz njegovih usta. Hvala Isus i Marija, braćo i sestre. Svatko od nas kada je pozvan u goste na prijateljski objed, nastojat će se držati društvenih normi, pravila ponašanja, da ne uvrijedimo domaćina, nego da mu iskažemo zahvalnost zato što smo tako lijepo pozvani na zajedničko druženje. No u današnjem evanđelju nije bilo tako. Isus kao da ne poštuje protokole i društvene norme. Domaćin mu je odmah nešto predbacio, možda samo u svome srcu, ali Isus je to prepoznao. Predbacio mu je to što se Isus prije jela nije oprao. No Isus umjesto da se ispriča, pokazuje na nešto važnije. Pokazuje na to da je možda domaćin onaj koji je u potrebi pranja i čišćenja. Da je njegovo srce daleko prljavije od možda prašine koja se uhvatila Isusovih ruku, jer je bio na putu. I u tome kontekstu Isus govori ove riječi danas svojim sustolnicima. Jao vama što podižete spomenike. Iako je u našem prijevodu ova riječ spomenik, vjerojatno je da Isus misli na grobove koje su se podizali na veličanstven način slavnim osobama. Neki od tih grobova nalaze se u Jeruzalemu, u Cedronskoj dolini. Dolini koju je Isus morao prijeći prije svoje muke, kada je išao s učenicima u Getsemanski vrt. Neki od tih grobova građeni su u Isusovo vrijeme, tako da je Isus vjerojatno mogao se vrlo dobro uvjeriti kako je izgledalo podizanje tih veličanstvenih spomenika. No ono što Isus predbacuje nije podizanje spomenika, nego suučesništvo u ubojstvu proroka. Kako? Ako su ti proroci ubijeni davno prije ovih Isusovih sustolnika? Ma Isus kao da želi reći, kao što su vaši očevi ubili te proroke i vi se s njima slažete, jer ste im podigli spomenike da time pokažete da su zauvijek mrtvi, da su ušutkani i da njihova riječ ne dopire do ljudi do kojih je trebala doprijeti. To je ono što Isus prigovara. No, nije bilo tako samo u Isusovo vrijeme. Ako pogledamo i u povijesti crkve, toliki su sveci i proroci koji su živjeli drugačije, koji su svojim životom opominjali i poticali, no nije lako živjeti sa svecima. I oni su u svoje vrijeme bili odbačeni i progonjeni, a mi ih danas častimo. I zato ovaj Isusov prijekor upućen je ne samo farizejima, nego i nama. Jesmo li mi oni koji u svoje vrijeme odbacuju Božju poruku spasenja, a divimo se onima koji su mrtvi jer su ušutkani, jer nas više ne mogu opominjati i pozivati na promjenu i na obraćanje? Isus je
u ovome današnjem odlomku spomenuo krv Abelovu i krv Zaharijinu. Abel je ubijen od svoga brata u prvoj knjizi Hebrejske Biblije, a Zaharija također od svoje braće, od braće po vjeri i od braće po narodu, po krvi, ubijen je kao Božji prorok od ljudi koji su bili nespremni promijeniti se. To su prva i posljednja knjiga Hebrejske Biblije i na neki način kao da Isus želi reći da je tako bilo kroz cijelu povijest dotadašnjeg spasenja, ali znamo da se nastavilo i kasnije. Stoga, neka nas ovo evanđelje potakne da ne budemo poput onih koji guše glas proroka u svojoj sredini. Nemojmo zaboraviti stotine i tisuće naše progonjene braće i sestara po cijelome svijetu koji daju svoj život svjedočeći za Krista, a mi ih ušutkavamo svojim ignoriranjem ili svojom nebrigom za njihovu sudbinu. Zato sjetimo ih se posebno danas u molitvi. Iako smo mi već pošteđeni tjelesnog progona, budimo oni koji svjedoče za Krista u svome životu, tamo gdje jesmo, na svome radnome mjestu, u svojoj obitelji, u svojoj župnoj zajednici, jer svi smo pozvani na svjedočenje. Kao što Isus kaže, ja onima koji su uzeli ključ znanja, a sami ne uđoše, niti su drugima dopustili da uđu. Svi mi koji poznajemo Krista i koji o Kristu nešto znamo, imamo taj ključ znanja. Neka ovaj jao ne bude upućen nama, nego nastojmo biti oni po kojima će drugi dolaziti bliže Kristu. Amen.